Odlična je bila utakmica na Zrinjevcu na samom otvaranju nove sezone elitnog razreda malog nogometa u Hrvatskoj, pa je odmah odigrani derbi Osijek Square. No derbija će biti i puno više jer doista nekoliko momčadi konkuriraju za sam vrh i naslov. Osijek je opravdao svoje visoke ambicije i s pojačano momčadi po prvi put trebali bi se boriti za sam vrh, a to je pokazala i utakmica sa Squareom. Istina, gosti su prvo poveli preko Finca Kitole u 7. minuti pa su dugo vodili, no Osijek se ne promašivao u prvom dijelu igre i nije imao sreće da izjednači. U nastavku utakmice ipak brzo je došao gol, zabio je Jeremy Bukovec, novo pojačanje Osijeka, slovenski reprezentativac, a golove za pobjedu Osijeka od 3-1 postigli su još Marin Sesar i Andrej Pandurević. Bijeloplavi imaju kvalitetu pa i širinu na klupi i s pravovremenim rotacijama kvaliteta igre ostaje ista svih 40 minuta i to je snaga Osječana za nastavak prvenstva u kojem će imati što za reći. Isto tako prepoznala je to i publika na Zrinjevcu koja je dobro ispunila dvoranu, a očekuje se i sve bolja atmosfera kako prvenstvo bude odmicalo jer doista će se ove sezone u Osijeku igrati vrhunski futsal. U sljedećem drugom kolu bijeloplavi gostuju kod Torcide 2. studenog, no prije toga se igra i kup, a onda 9. studenog na Zrinjevac dolazi Rijeka.